Povodom obilježavanja Dana neovisnosti, zajednička delegacija grada Crikvenice i Udruga hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata na čelu sa gradonačelnikom Damirom Rukavinom položila je vijence i zapalila svijeće u znak sjećanja na poginule za domovinu na centralnim križevima na grobljima u Selcu, Crikvenici, Dramlju i Jadranovu te u Parku hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata. Drage Crikveničanke, Crikveničani, čestitam vam svima Dan neovisnosti i povodom toga polažemo vijence na križeve u svim mjestima, u Selcima, Crikvenici, Dramlju i Jadranu. 8. listopada slavimo Dan neovisnosti u znak sjećanja na dan kada je Sabor Republike Hrvatske 1991. godine jednoglasno proglasio neovisnost. Tim su činom ostvareni svi potrebni uvjeti za slobodan razvoj i punopravno sudjelovanje Republike Hrvatske u međunarodnim odnosima. Na ovaj praznik slavimo ostvarenje težnji hrvatskog naroda za osamostaljenjem i suverenošću, te iskazujemo posebnu zahvalnost svima koji su u Domovinskom ratu obranili neovisnu Hrvatsku. Tim povodom u ime Gradskog vijeća, svojih suradnika i u svoje osobno ime svim građankama i građanima grada Crikvenice i Republike Hrvatske upućujem iskrene čestitke.